Novi strateški projekt grada Rijeke je uređenje sportsko-obrazovne zone Trsat, koja obuhvaća rekonstrukciju i energetsku obnovu dvorane mladosti, osnovne škole Trsat i kompletnu obnovu i proširenje okoliša, uključujući i trg Viktora Bubnja, sa mnoštvom novih sadržaja. Očekuje se da bi u idealnim uvjetima radovi mogli početi u drugoj polovici 2025. godine. Radi se o jednome od projekata koji je predefiniran i praktički ugrađen u strategiju razvoja grada Rijeke u sklopu posebnog cilja zelene infrastrukture kao osnove urbanog razvoja i definiranu strategiju razvoja urbane aglomeracije za ovo financijsko razdoblje od 2021. do 2027. godine. Projekt je koordiniran s mjesnim odborom Trsat, osnovnom školom i Rijeka sportom. Oba objekta bit će energetski učinkovita, okoliš će dobiti više uređenih zelenih površina, punionice za električne automobile i bicikle, poligon za pse, park za djecu, pump track za bicikliste, uličnu košarku i stolni tenis, novi senzorni park i učionicu na otvorenom. Ovim projektom škola i dvorana dobit će i suhu vezu. Kroz ITU mehanizam osigurano 8,5 milijuna eura za ove sve aktivnosti, od čega 85% besplatnih sredstava, to jest opravdanih troškova kroz ITU mehanizam. Osnovna škola Trsat uz kompletnu rekonstrukciju dobit će i energetsku obnovu. Energetska obnova osnovne škole, ona uključuje povećanje toplinske zaštite cijele ovojnice, prejako toplinske postavice, zbog kompatibilnosti sa novim sustavom koordinarstva koje je također ITU projekt, ugradnja termostatskih ventila, ugradnja sustava za daljinsko čitanje potrošnje energije i modernizaciju unutrašnje rasvjete. Kompletnu obnovu dobit će i dvorana mladosti, izgrađena još 1973. godine. Tu se također povećava toplinska zaštita kompletne ovojnice dvorane, uključujući i podna tlu, rekonstrukciju nekih unutarnjih prostorija, znači manjih dvorana, svlačionica, sanitarija te svih pratećih prostorija, poboljšanje akustike dvorane, ugradnje dizala, revitalizaciju sustava, ventilaciju, skorištenje, rekuperacije otpadne topline, preinaka toplinske podstanice, uvođenje decentraliziranog sustava grijanja, hlađenja, ventilacije za specifične prostore, modernizacija rasvjete u dvorani, izgradnja integrirane solarne elektrane gdje će se proizvedena energija koristiti na objektu, modernizaciju sustava daljinskog očitanja grijanja i poboljšanje mjera pristupačnosti osobama smanjene pokretljivosti. U okolišu će se urediti nove zelene površine, posaditi nova stabla te na taj način povećati zelena površina za gotovo 3000 četvornih metara. Ukupna zona obuhvata ima 18.500 četvornih metara, od čega će zelenilo činiti 8000 četvornih metara prostora. Još je jedna tema o kojoj sam želio nešto reći, a to je javni poziv za dodjelu nepovratnih potpora poduzetnicima početnicima. Praktički je osigurano 150.000 eura, a maksimalni poticaj je 4.000 eura. To je program koji provodimo još od 2008. godine. Riječ je o bespovratnim sredstvima. Do sada je to iskoristilo gotovo 2000 poduzetnika, a ukupan iznos dodijeljen ovim putem iznosi oko 3,9 milijuna eura. Poziv će biti otvoren i objavljen na web stranici grada Rijeke od 20. lipnja do 12. srpnja.